Hrvatsko gospodarstvo u drugom kvartalu ove godine palo za čak 0,8%, objavio je Državni zavod za statistiku. Oporba tvrdi rezultat je to nesigurne investicijske klime u zemlji koju vlada stvara svojim neznanjem. Odličan odaziv građana u akciji vraćanja oružja na području policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Međutim, iz MUP-a apeliraju, građani bez straha od sankcija i dalje mogu prijaviti policiji predaju oružja. Nakon loših vijesti s polja pšenice, odlične dolaze s polja kukuruza. Očekivani prinosi u županjskom kraju i do 10 tona po hektaru. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, vrijeme je za Dnevnik Vinkovačke televizije. Hrvatsko gospodarstvo u drugom kvartalu ove godine palo je za čak 0,8%, objavio je Državni zavod za statistiku. Dvostruko je to veći pad nego u prva tri mjeseca ove godine, kada je BDP pao za 0,4%. Domaće gospodarstvo upaduje već 11 uzastopnih kvartala. Hrvatska je u recesiji već 6 godina. Radi se o većem padu nego što se očekivalo u anketi koju je agencija HINA provela među 8 makroekonomista, bio je najavljen pad od 0,6%. Glavni razlog pada BDP-a je slaba osobna potrošnja, što je usko povezano s pesimizmom i visokom stopom nezaposlenosti. U drugom kvartalu splasnula je industrijska aktivnost, a očekuje se i daljnji pad investicija. Oporbene stranke jednoglasno su oko toga da je pad hrvatskog gospodarstva u drugom tromjesečju očekivan, a odgovornima za takvo stanje smatraju vladu koja odgađa reforme te je tvrde nesposobna izvući zemlju iz krize. Pad BDP-a je očekivan i rezultat je lošeg rada vlade, smatraju u HDZ-u, koji ocjenjuje da je on rezultat nesigurne investicijske klime u zemlji koju vlada stvara svojim neznanjem. Isti dan pada BDP-a, ali i nezaposlenosti u Europskoj uniji. Ona je naime smanjena u srpnju u odnosu na isti prošlogodišnji mjesec. A ironično u ovoj informaciji je pomalo i sam podatak da Hrvatska spada među tri zemlje članice s najvećim padom stope nezaposlenosti u tom razdoblju, pokazuje objavljeno izvješće Eurostata. U Hrvatskoj je stopa nezaposlenosti u srpnju iznosila 16,2% u odnosu na 18,1% koliko je iznosila u prošlogodišnjem srpnju. Time se Hrvatska našla u skupini zemalja Europske unije koje su prema Eurostatu zabilježile najveći pad stope nezaposlenosti u odnosu na prošlogodišnji srpanj. U ovotjednom dnevniku izvijestili smo kako je hrvatska policija u posljednjih 13 godina protiv građana od kojih je oduzela oružje i streljivo povela više od 2 milijuna i 200 tisuća upravnih, prekršajnih i kaznenih postupaka, a u 7 godina koliko se provodi nacionalna kampanja Manje oružja, manje tragedija, prikupila na desetke tisuće komada rasprskavajućeg automatskog oružja, na tisuće eksploziva i više od 3 milijuna i 800 tisuća komada streljiva. Dobar, ako ne i odličan odaziv građana, te vraćanje oružja zabilježen je i na području policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Međutim, akcija se i dalje provodi, stoga iz MUP-a apeliraju na sve one koji još negdje u svojim domovima čuvaju ili skrivaju oružje, odnosno eksplozivna sredstva, da bez straha od sankcija prijave policiji. Sve je započelo 2007. godine potpisivanjem sporazuma u suradnji između Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske i programa Ujedinjenih naroda za razvoj u Hrvatskoj. Potpisivanjem tog sporazuma formalno je započela akcija Manje oružja, manje tragedija. Akcija kojom se želi senzibilizirati javnost i potaknuti je na dobrovoljnu predaju oružja, kao i utjecati na podizanje razine svijesti građana o opasnostima od nestručnog rukovanja oružjem i minsko-eksplozivnim sredstvima. Sama akcija Manje oružja, manje tragedija naziva se najuspješnijom kampanjom u prikupljanju oružja u povijesti Ujedinjenih naroda. Najveću količinu oružja i eksplozivnih sredstava dragovoljno su predali stanovnici Zagreba i Zagrebačke županije, ali i građani s područja koja su bila zahvaćena ratnim stradanjima, među njima i područje Vukovarsko-Srijemske županije. Do 1. lipnja ove godine je vraćeno, a potom uništeno 3210 komada automatskog oružja, 82263 komada rasprskavajućeg oružja, čak 5759 komada oružja B kategorije koje se može posjedovati uz dozvolu, te potom 3 milijuna i 800 tisuća komada raznog streljiva i nešto manje od 3083 kilograma eksploziva.
Naravno, osim rezultata koje smo znači dobili od strane Ministarstva unutarnjih poslova, imamo i rezultate Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske, pa je tako od početka akcije rujna mjeseca 2007. godine pa do kraja srpnja mjeseca 2014. godine na našem području dragovoljno predano oko 360 kg eksploziva. Uz navedeno, iz Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske izvijestili su kako je predano i 356 komada raznog oružja, 3364 komada raznih minsko-eksplozivnih sredstava i 110.914 komada streljiva raznog kalibra. Mogu naglasiti da građani, pojedinci, pojedini građani, ne svi naravno, još uvijek imaju problem i hendikep da prijave policiji, dakle, posjedovanje oružja i eksplozivnih tvari. Stoga iz policijske uprave apeliraju na sve one koji još negdje u svojim domovima čuvaju ili skrivaju oružje ili eksplozivna sredstva da ga bez straha od sankcija prijave policiji s napomenom da građani ne donose sami oružje i eksplozivna sredstva u policijske postaje, već da u svojoj nakani predaje obavijeste na broj telefona 192. Mi kao takvi, kao stručnjaci, ćemo izuzeti sve, dakle, iz vaših domova i naravno uništiti i zbrinuti na jedan odgovarajući način. Kao i ona sredstva koja su pronađena, dakle, na prostorima županije. Na koncu dodajmo kako je, kada je riječ o podacima na razini države, hrvatska policija u posljednjih 13 godina protiv građana od kojih je oduzela oružje i streljivo povela više od 2.200.000 upravnih, prekršajnih i kaznenih postupaka. Od 2000. do 2012. prijavljeno je 7.966 kaznenih djela nedozvoljenog oružja i eksplozivnih tvari, dok su po novom zakonu iz 2013. prijave napisali u 999 slučajeva. Nakon najave i službeno u Vinkovačkom središnjem parku, točnije na Trgu bana Josipa Šokčevića, otpočela su georadarska istraživanja. Riječ je o istraživanjima koja se provode u sjeverozapadnom dijelu parka, kod suda i župnog stana. Upravo se na tom dijelu očekuju nalazi rimske arhitekture i pozicioniranje rimskog foruma. Park se prostire na oko 8320 hektara, njegov konačan izgled ovisit će uvelike o arheološkim pronalascima. Misija društva GTG Vinkovci, upravljanje grobljem i tržnicom, te proizvodnja, distribucija i opskrba toplinskom energijom u gradu Vinkovcima. Radi osiguranja i podizanja kvalitete života u gradu Vinkovcima putem optimiziranja ekonomskih i ekoloških koristi na načelima održivog razvitka. No svoje zadane ciljeve ovo je društvo posljednjih godina sve teže ostvarivalo. Financijska kriza nije zaobišla ovu gradsku tvrtku koja se našla u problemima. Nakon predstečajne nagodbe, borba za opstanak i dalje se nastavlja. Proteklo razdoblje za gradsku tvrtku GTG bilo je, najjednostavnije rečeno, turbulentno. Konačan rezultat i ne baš zadovoljavajući. Nažalost, moram reći da je i protekla godina prošla u negativnom rezultatu, to jest nekih 1.700.000 kuna, ali cijela godina je protekla u predstečajnoj nagodbi koju smo 30.8. uspješno završili. Negativni trend, tvrde iz GTG-a, napokon je zaustavljen. Prvo tromjesečje smo završili sa nekih 62.000 kuna plusa, a šestomjesečni rezultati pokazuju još bolje rezultate, tako da je konačni rezultat 362.000 kuna u plusu. S time smo jako zadovoljni jer smo prekinuli negativni trend poslovanja i vidi se da će tvrtka krenuti napokon kako je trebala. No, prekidanje negativnog trenda ne bi bilo moguće bez kolateralnih žrtava. Ovoga puta otpuštanja su bila neizbježna. Morali smo otpustiti 29 ljudi, od toga smo otpustili 24. U planu imamo još petero, mada ćemo mi pokušati maksimalno koliko je moguće da više ne otpuštamo ljudi kako bi funkcionirala tvrtka. Ako se nastavi ovakav pozitivan trend, mislim da više nećemo ni morati. Ipak, pomoć grada bit će potrebna i u sljedećem razdoblju. Ulaganja su prijeko potrebna, prije svega zbog obnove kotlovnica, a sve radi poboljšanja kvalitete grijanja, samim time i cijene. Cijena grijanja je za sad ostala ista, s time da smo sada na tržištu, više HERA ne odlučuje kolika će biti cijena, kako budu povećavani energenti, tako će biti povećavana i cijena. Nama to posebno nešto ni ne pomaže, jer kakva je teška situacija, teže ljudi i plaćaju. Mi pokušavamo smanjivati troškove maksimalno, tako da ljudi dobivaju za naplatu točno onoliko koliko smo mi, koliki nam je izlaz, koliki nam je ulaz, apsolutno to je ništa. Mi zapravo sad na neki način i kreditiramo građane, pošto neredovito je plaćanje, pa zato i firma non stop ima problema. Što je uistinu prava rijetkost u hrvatskom civilu.
A kad smo već kod civila, nakon loših vijesti iz polja pšenice koja je podbacila u prinosu od 30 do 40%, ono je dobre za slavonske poljoprivrednike predstavlja kukuruza koji će, čini se, ova godina biti zlatna. Urod kukuruza trebao bi balansirati loš prinos pšenice, uvjereni su slavonski poljoprivrednici. S obzirom na trenutnu situaciju, najoptimističniji rezultati u poljoprivrednom sektoru očekuju se nakon prinosa kukuruza. Smatram da bi kukuruz, kako ste naglasili, da bi kukuruz trebao ove godine, opet govorimo o prosjeku, kako sad izgleda, u kakvoj kondiciji, da bi trebalo biti negdje od 9,5 do 10 tona, dakle po hektaru, za rashod prošle godine, kad smo imali svega 6,5 tona po hektaru. Svibanjske padaline koje su iznosile više od 260 litara po četvornom metru i vrijeme koje nas je uskratilo za sušno i vruće ljeto na koje smo navikli, za razliku od utjecaja na pšenicu, pogodovali su razvoju kukuruza. Kukuruz je ipak tropska biljka, što je tako da su dobro došle. Ove godine nisu primijećene štetočine, a problema nije bilo niti u zaštiti. Dakle, da je klasična zaštita i protiv bolesti i protiv korova, tako nismo primijetili nikakve štetočine u smislu zlatice i bilo čega. Kukuruz je trenutno u fazi zriobe. Zato što smo imali i različitu dinamiku sjetve, s obzirom na prekomjerne oborne koje smo imali proljetos, sjetva kukuruza se rastezala od 1.4. dakle do kraja petog mjeseca, bilo je čak sjetvi i početkom šestog mjeseca. To je znači dijapazon sjetve dva mjeseca, tako da ćemo mi imati produljenu žetvu. Rujan, listopad, moguće čak nešto i u studenom. U dobroj kondiciji su za sada i druge jesenske kulture, primjerice soja, te se očekuje prinos od 3,5 tone po hektaru, dok se za šećernu repu u prosjeku očekuje 55 tona po hektaru, odnosno očekivani prosjek prinosa je 30 do 40% veći s obzirom na prošlu godinu. Očekujemo da bi to bila kompenzacija, prije svega mislimo financijska kompenzacija, da bi bila kompenzacija odnosno na pšenicu. Nadaju se i da će vrijeme poslužiti. Sad nam treba suhog vremena da sve te kulture jesenske dozriju, da možemo normalno ući u žetvu i da nismo izloženi visokim troškovima sušenja. Kad je u pitanju kukuruz i cijene istog, nadaju se prošlogodišnjima, no ne vjeruju da će tako i biti, upravo zbog većeg prinosa, zaključio je Bačić. Povodom obilježavanja Dana grada u Županji je održan koncert zahvale građanima koji su pomogli u obrani grada od vodene bujice, te na taj način izbjegli katastrofu. Posjetitelji su uživali u nastupima domaćih sastava uz nezaobilazne slavonske delicije. Županci slave, kako i ne bi kad su, zahvaljujući nadljudskim naporima, zajedništvu i snazi, uspjeli obraniti svoj grad od nezapamćene vodene bujice. Svibanjske poplave koje je županski kraj proživljavao, trenuci su za koje su mnogi rekli da su najteži od Domovinskog rata. Ovim događajem Županja zahvaljuje svojim građanima na požrtvovnosti, a građani su ga pak dočekali otvorena srca. Oduševljen sam. Čestitao bi u svoje ime kao građanin, obični građani, koji tu zajedno sa tom djecom, sa svim onim i starim i mladim ljudima koji su od srca došli to obraniti. Kad smo mi stajali na ovoj šetnici gore, noge su bile mokre, a na prsa nam je voda bile vreće. Tapšali smo rukom vodu od odgo i taj entuzijazam tih mladih ljudi, te djece toga svega, to je bilo prekrasno nešto za doživjeti. Pa lijepo je ovo, povodom dana grada i zahvale, lijepo je. Pa ja mislim da je lijepo. Primjereno, lijepa je stvar malo za naš narod da izađe van, malo da se proveseli nakon toga svega. Tisuće građana neumorno je punilo vreće s pjeskom i gradilo zeće nasipe. Čak su i maturanti prekinuli svoju norijadu kako bi sačuvali svoj grad. Imperativ je bio sačuvati nasip i spasiti grad od katastrofe. Te noći Županja je bila na nogama. Branila se iz minute u minutu i izdržala. Ovaj doprinos građana podržala je i gradska uprava. Svi se sjećamo nemili događaj od prije 3 mjeseca. Kada smo našim građanima koji su na neki način pridružili se i bili solidarni sa cijelom Županjom i napravili jedan veliki posao Županju, obranivši Županju od nadolazeće Save. Kada se rodila ideja da napravimo jedan koncert zahvale svim građanima i evo mi smo
taj koncert pripremili i večeras se odrađuje. Županci su tako imali priliku opustiti se i uživati u nastupima lokalnih bendova i tamburaških sastava. Oduševljenje su prvenstveno izazvali domaći sastavi i Opća opasnost i Divlje u srcu. Grad se i ove godine pobrinuo za besplatne gastronomske užitke. Svojevrstan je to ujedno bio dar grada Županje njegovim žiteljima. Brojni mještani grada Županje žive za taj dan i s tim danom se znaju sigurno ponijeti i sve goste koji dođu i sve turiste znamo sigurno ovaj počastiti i lijepo dočekati. Županci su više puta pokazali da su za svoj grad spremni učiniti puno toga, bilo da je riječ o njegovoj obrani u kriznim trenucima ili pak o dobrom slavlju i turističkoj ponudi za dan grada. Sudeći po viđenom, kad je riječ o slavlju i dobroj zabavi, niti ova godina nije bila iznimka. Dnevnik je gotov, no pozivamo vas da i dalje ostanete s nama. Večer nastavljamo u dobrom glazbenom raspoloženju. Nikako ne propustite još jedno izdanje glazbene emisije Željoteka, ovoga puta s kolegicom Jasminkom Kordić. Hvala vam za pozornost i želimo vam ugodnu večer i nadolazeći vikend. Lijep vam pozdrav!